HND Jutarnjeg lista i predsjednik zbora sudskih izvjestitelja. Na početku samo da vam kažem da uz onaj zagrebački prosvjed koji smo ovdje prije tjedan dana najavili, koji će se održati ovdje na Markovom trgu 31. siječnja 2024. 11 sati, isti dan u isto vrijeme će se održati HND-ov prosvjed u Splitu. Dakle, ogranak Hrvatsko novinarsko društvo Splitsko-dalmatinske županije u Splitu 31.1.2024. točno 11 sati HNK u središtu Splita će organizirati prosvjed protiv zakona opasnih namjera i ovim putem pozivam sve one koji mogu da dođu i u Split i da podrže naše kolegice i kolege, zapravo ovo se tiče svih građana i građanki Republike Hrvatske. A isto tako Hrvatsko novinarsko društvo je uputilo dopis Europskom povjereniku za pravosuđe Europske komisije. Prema tome sve je jasno u ovoj priči i crno nam se piše ako ovaj zakon prođe ili ako gospodin Kurudić bude postavljen na to mjesto. Nemamo povjerenje u njegov izbor, to je naše legitimno pravo. A o tome kako će ovaj zakon, ukoliko prođe u Saboru, mi još jednom pozivamo sve zastupnike i zastupnice da ga ne prihvate. Čitao sam neke komentare koalicijskih partnera HDZ-a koji kažu da nisu vidjeli to. Pa evo, mi smo im poslali prije 8 dana svima na njihove mail adrese u Saboru, pa vjerujem da su ovih 7, 8, 9 dana stigli pročitati ono što smo im poslali.